Poštovani gledatelji, dobar vam dan. S nama je danas Ivan Vrdoljak, potpredsjednik Sabora i predsjednik Hrvatske narodne stranke. Dobar vam dan. Dobar dan, pozdrav. Evo, neočekivano, premda je sretna okolnost da stvar dolazi u fokus javne pažnje u ožujku, kad već vrijeme grijanja prolazi, ponovo je izbio plin. Možete li nam pojasniti tu vrlo kompliciranu materiju, zapravo s obzirom da se razvija niz zagonetki između HEP-a, INE, građana, marži itd. To je dosta kompliciran cijeli proces i sad da ne zamaramo ljude sa nekim procedurama koje... Krajnje jednostavno idemo. Da, jednostavno. Godinu i pol dana se znalo da će 1.4. ove godine doći do kraja perioda koji je bio definiran od 3 godine da se kontrolira cijena i ulaza i izlaza iz Hrvatske elektroprivrede i vlada definira cijenu prema kućanstvima. Cijenu plina. Da. I sad, kad znaš da će se to dogoditi prije godinu i pol dana, onda moraš početi nešto raditi nešto, i da nađeš neko rješenje. Međutim, nisu ni ona prošla vlada HDZ-a i MOST-a, niti ova vlada HDZ-a i MOST-a se nije s time bavila. I onda su došli u zadnjih 15 dana u cajknot, ne bili iskoristili priliku za nekakvu takvu poruku populističku, se pokušavaju iščupati iz vrlo kompliciranih procedura. I dogodit će se to da će građani na kraju platiti poskupljenje, da li će to biti u Hrvatskoj elektroprivredi, da li će to u Plinacru, da li će to biti u distributerima, kako god. Ali ti novci koji su u tim firmama su novci građana. I u konačnici oni će platiti na električnu energiju. Ideja s liberalizacijom je ta da zapravo proizvođači i distributeri plina mogu slobodno formirati cijenu, ako sam dobro shvatio. Naravno, i mislim, ja sam kao liberal prije 3 godine napravili smo mali iskorak, ali smo tražili 3 godine period da se tržište stabilizira. I ni sad se nije moralo ići dalje, da se moglo ostaviti INI limitirana cijena i nije niko inzistirao da se na to radi. Koliko je INA ali zapravo? Rezime je jedan. Biće ekstra profit u INI koja koristi domaću proizvodnju i domaći hrvatski plin. Biće minus i u Plinacru i u HEP-u, biće minus u onom firmama koji građani financiraju. Je li INA, idemo ovo što knjiga zove nanomak brzopoteznih. Dakle, je li INA je najveći proizvođač plina i INA pokriva domaće tržište sa 60%, ako se ne varam? 56-57% je domaća proizvodnja plina na tržištu. Ok, dakle, plin ide s jedne strane u petrokemiju, to je najveći gutač plina u građanstva, ide vjerojatno u elektrane na plin. HEP ima svoj ugovor. Dakle, taj domaći plin se ne zna gdje završava, radi se miks u Plinacrovim transportnim sustavima. Ali je jedna činjenica da mi nismo iskoristili šansu što imamo 55% svoje proizvodnje. I moj je prijedlog bio da se ova cijela zamrzava, ovaj cirkus koji se dogodio, da se više ne zna di su gubici, jel smije neko potpisati, jel su to kaznena djela, da li vlada trebala odlučiti, nije, pa sve smo zbunili. Zbunili smo ljudi koji su u struci, a ne javnost. Izlaz je bio jedan, vrlo jednostavan, definirati cijenu domaće proizvodnje i po toj cijeni, a to je Mađarska napravila, po toj cijeni INA mora prodavati Hrvatskoj elektroprivredi da bi se... Zbog čega to nije napravljeno? Pa jesu čekali godinu i pol dana i bavili se... Znači, samo zbog šlamperaja? Pa naravno, šlamperaja su se bavili, ne znam, sa bivšim ministrima i vladama, a nisu radili posao, ne su kmećali na povijest. Koncesijske naknade, tako da je nemaju veze s tim? Ne. Znači, isključivo je dakle... Koncesijske naknade nemaju veze s tim, mi smo sa 5 na 10% koncesijsku naknadu podigli, ja mislim, 2013. godine. Mi smo sad negdje u ispod prosjeka i dalje europskoga, ali ne onako bezobrazno kako je bilo prije. Ali ovi novi ugovori koji smo uspjeli izgurati za dio kopna je puno veća korist za državu nego što je bila prije i puno veći postoci idu u građanima, a ne ostaje u naftnim kompanijama. Dakle, sad imamo nove neke elemente od jučer i jutros. HEP, ispričavam se, priznao da će kupovati plin od INE skuplje nego ga smije prodavati. Ima li mogućnost da plin ipak poskupi građanima, a ako HERA ne prepolovi marže lokalnim plinarama? Dakle, ja sam uvjeren da će oni zadržati ovu cijenu, malo će poskupiti koji posto. Neznatno. Oni da, ali oni će inzistirati na ovoj cijeni za građane jer su se tu politički izložili. Kao, mi smo to nešto zaustavili. Ali govorim, ako ima viška sredstava u Hrvatskoj elektroprivredi, ako tamo smije doći do gubitaka, pa zašto ne pojeftine električnu energiju? Pa 4 miliona građana Hrvatske koriste električnu energiju, a samo dio koristi plin. Pa zašto ako ima viška sredstava u Hrvatskoj elektroprivredi smanjiš cijenu električne energije. U Hrvatskoj elektroprivredi tržište plina funkcionira i oni su donijeli jedan zakon 15 dana prije gdje su liberalizirali. A onda nakon 15 dana rekli, e sad ne bi liberalizirali. Pa daj se odlučite ljudi, to je to kad oni nemaju smjer, nemaju jasnoću poruke, nemaju strategije. Ko je sad to odgovorio?
Pa isključivo odgovorno ministarstvo. Ministar Dobrović i ministarstvo zaštite okoliša i energetike. I premijer koji to nije kontrolirao. HEP trenutno ima, ako se nadam, 2 milijarde 900 milijuna kuna zadržane dobiti. Da. Da. Dakle, oni imaju prostor za smanjivanje cijena električne energije, ali objasnite mi zbog čega onda se donosi odluka, vlada daje suglasnost, Društvo Hrvatska elektroprivreda d.d., da skratim cijelu ovu dugačku formulaciju, dakle da se može zaduživati kod 4 banke. Izjava ministra energetike Dobrovića je da će zbog ovog modela HEP neće biti izložen posebnim gubicima. Očito je, dakle, naglasak na posebnim. A ima tu jedna glavna poruka, ljudi. Mi Hrvatsku elektroprivredu nakon perioda kada smo je digli sa 30 milijuna kuna dobiti na nekoliko milijardi kuna dobiti, da bi stvorili giganta regionalnog energetskog koji treba sutra biti jači od INE, da koji može kupovati tvrtke u Crnoj Gori, u Sloveniji, u Bosni, HEP u Mađarskoj. HEP danas nije jači od INE. Ne, nije. Ali bi mogao biti. Znači, mi smo to napravili u 3 godine. U tom periodu sam čak u mom mandatu i smanjio cijenu električne energije za 10% 2013. godine u 10. mjesecu i restrukturirali smo tvrtku i ona ima sad ogromnu dobit. Pa nije cilj da se ta dobit sada dijeli ono, bandićevski. Nego da se od tog biznisa koji je sada zdrav napravi dodana vrijednost kao regionalnom igraču. Ako si ga pretvorio u socijalnu kompaniju, ko što je bio 90. godina, ko što je bilo 2000. godina, nema tu više ni potencijalnog IPO-a, niti potencijalnog širenja u regiji, jer on vodi, jer vlada kroz Hrvatsku elektroprivredu vodi socijalnu politiku. Pa će proći isto kao i, ne znam, Ministarstvo socijalne skrbi. To znači ne baš dobro. Vi ste imali nakanu kupiti Elektrobosnu ili neke dijelove bosanskog elektroenergetskog sustava? Da, s njima treba, ne samo to. Šta bi to značilo za HEP? Jako puno. Posebno elektroprivredu Herceg Bosne koja ima 900 MW hidro proizvodnje i onda u cijeloj bilanci proizvodnje. Koliko to odnosi na našu hidroproizvodnju? Ne, pitanje je bilanci, ali ti moraš regionalnu opskrbu zadržati i Bosnu i Hercegovicu moraš opskrbljivati, ali u cijeloj bilanci gdje ti onda imaš još veći hidropotencijal pa sa nekim novim termoelektranama koje su brzne, koje su plinske, koje mogu brzo uskakati i iskakati i peglati ove obnovljice koje ulaze, pa onda sa novom distribucijom, jer smo mi počeli razgovarati i sa Elektroprivredom Crne Gore, da 44% vlasnik su Talijani, talijanska jedna tvrtka iz Milana, da se s njima pregovara da i taj dio HEP akvizira. Znači, mi smo išli proaktivno, idemo raditi posao sa našim javnim tvrtkama, a ne ih pretvarati u socijalnu službu. I, nažalost, sa ovim odlukama se vratilo i sad je to postala socijalna služba, gdje će jedan dan sad će kompenzirati rast cijene plina, sutra će vratno kupovati papuče. Ako HEP ima 2 milijarde 900 milijuna kuna zadržane dobiti, zbog čega im onda potrebno odobrenje vlade da dižu kredite i da se zadužuju? To refinanciranje je vjerojatno, ne znam detalje, ali vjerojatno je refinanciranje postojećih obveza. HEP je ima 5 godina digao, je izdao obveznice, da, ukupne, ali su bile izdane obveznice za nekih 550 milijuna dolara i sad ima faze refinanciranja. Ali HEP je stabilan, jak, moćan. A neće to biti ako se počne voditi ovakva politika neznanja i nejasnoće. I onda ćemo se za 3, 4, 5 godina čuditi još što nam se dogodilo sa Hrvatskom elektroprivredom. A zašto vi smijete? Mi imamo na raspolaganju tu Grmoju, Božu Petrova. To su ljudi koji imaju stručnjake. Oni čak i među kumovima mogu izabrati ljude koji mogu voditi Hrvatske vode i HEP. Ima dobar tweet sam pročitao. Kaže da će se javnim tvrtkama pozdravljati sa braću i sestre, dragi kumovi. Dakle, ja stvarno ne bi oko tog posla plinskog išao previše ispolitizirati, jer ljudima je jasno. I nakon ovih mjeseci... Znači, cijena plina će narasti ovako. Nakon ovih par mjeseci je svima jasno da su ljudi potpuno izgubili, da su potpuno nejasni, da više ne znaju ono koje su poruke i da je ono pitanje kad će ovaj brodić Titanik opaliti tu santu reda i reći građanima nemojte se ljutiti, nismo baš to dobro radili, ali vjerojatno će biti zato kriv. Ja procjenjujem ili Gojko Šušak ili Ivica Račan. Ovako, protumačiti mi jednu dosta katastrofičnu izjavu od Ljube Jurčića jutros na N1. On je rekao, dakle, zadnji efekt je da ne uložimo u infrastrukturu, možemo imati raspad energetskog sustava za 10 godina. Ovo je po meni jedna politikantska odluka sa štetnim posljedicama već u roku godinu dvije, a da ne kažem na 10 godina. Dakle, to je ova, on je mislio konkretno na odobrenje za dodatno zaduživanje HEP-a. Ja ne mislim da je energetski sustav ugrožen i ne treba plašiti narod. Ali da je ovo politikanska odluka sa štetnim posljedicama je, ali ne u toj mjeri da će se cijeli energetski sustav Hrvatske raspasti. Toliko baš nisu zločesti i destruktivni, pa čak i kad bi htjeli ne bi znali uništiti energetski sustav.
jer ima struka koja vodi računa da se sustav ne ugrozi. Koliko će on koštati? Da li će biti vrijedan? Da li ćemo za 5 godina morati privatizirati ili ćemo biti očajni, kao što smo u INA-i bili očajni kad smo išli u prvi krug privatizacije? To mogu biti posljedice ovakvih odluka, ali ne da je energetski sustav ugrožen, nego da će se dovesti da ćemo za nekoliko godina, mjesto da Hrvatska elektroprivreda kupuje u regiji i bude još veći gigant, će se doći u situaciju da moramo prodavati da bi je spasili. Ali mi još nemamo dokaza da je vlada odustala od politike širenja HEP-a, lokalnih regionalnih akvizicija. Pa jedan od eklatantnih je dokaza da tvrtka koja treba akvizirati u regiji Crnu Goru, ne znam, elektroprivredu Herceg Bosne, suradnja sa federacijom, opskrbljivači na slovenskom tržištu, opskrbljivači na mađarskom tržištu, treba krenuti tvrtka koja ciljano proizvodi gubitke na potpuno drugom poslu. Ja ne razumijem zašto INA nisu stavili. Znači, vlada je mogla odlučiti... Vlada je mogla odlučiti da opskrbljivač nije HEP, nego INA. INA uzima svoj plin, pa naravno, to je odluka vlade. I to u zakonu piše. Za to je kasno. Pa u zakonu su napisali. Znači, oni su namjerno kapitalizirali INA-u koju žele kupiti i radili troškovi u HEP-u koju žele prodati. Fantastično. To je kao da Viktor Orban zapravo uređuje ovdje politiku vlade u distribuciji plina. Pa kao da neki čudni likovi tu rade nešto više. Ne znam je li to zločestoća ili neznanja, ali jedno i drugo je... Sa stajališta Budimpešte je to odlična politika. Sa stajališta Budimpešte je to super. Ja mislim da je to bilo i neki savjet došao. Ako bi mogli možda u našem interesu odraditi, pa su ljudi odradili. Ali šalim se, ne znam stvarno o tome. Ali realno gledano, kapitalizirali su, inače imati veće prihode. HEP će imati gubitke. Pa zašto radite, ljudi? Zašto niste INA-i rekli, pa evo ljudi, vi ste zaduženi za taj dio posla u zakonu, odradite ga. INA bi to odradila. Imate li dojam da je zadatak ove vlade nadzirati propadanje? Ja imam dojam da oni ne nadziru ništa. Znači, izbacuju neke balone. Malo smo u kupovini INA-e, malo ćemo raditi IPO HEP-a. A to je veća opasnost. Znači, to je veća opasnost kad se dobije dojam neznanja nego kad je strategija krivo usmjerena, pa se usput može popraviti. Gore mi je kad se ne zna što želite. Po mojim informacijama, ministar financija, onaj dan na Badnjak, kad je priopćena odluka o kupnji INA-e prodajom, odnosno IPO-om HEP-a, nije znao na kakav sastanak ide. Prema tome, to je doneseno u vrlo uskom krugu, ako je ova informacija točna. Da, bez njega se to teško može odraditi sve. Ali ja mislim da je to već priča koja je otišla u vjetar. I jedini model da se otkupi INA-e je barem okvir modela je onaj koji smo mi prezentirali, imaju ga sad na web stranice naše stranke, jer smo mi jasno rekli koji je model, jer smo mi krenuli u taj proces 2014. godine. To je jedini model koji je moguć. Sa IPO-om HEP-a to zaboravite. HEP neće se koristiti za kupovinu INA-e, jer jednostavno to je neprovedivo, loše i glupo. A hoće li do IPO-a HEP-a doći, to ne bi bilo loše samo po sebi? Pa ne bi bilo loše zbog korporativne higijene i zbog statusa HEP-a i kapitalizacije HEP-a, jer tada potvrđujemo da imamo želju razvijati tvrtku, a ne da vodimo socijalnu politiku. Ali zamislite sada, vodimo socijalnu politiku, u Hrvatskoj elektroprivredi gubimo novce, onda će nestati ti novci, to su novci građana, nisu to ničiji drugi. A onda kad nestane tih novaca, onda ćemo raditi IPO HEP-a da bi spasili HEP. Prodavali bi da bi ga spasili i da bi ga širili. Sad kad bi ga kapitalizirali, to je jasna poruka. Poruka je želim se širiti, biti jak, moćan, lider ove regije, ne treba me neko kupovati, ja ću kupovati druge. Ali mi nismo u ovoj regiji. Mi jesmo u ovoj regiji i mi možemo biti... Onda ste rekao, protivno državnoj politici, naime, službeni stav predsjednice i nedemantirani stav Ministarstva vanjskih poslova, da mi u regiji u kojoj nismo, smo regionalna sila, a u regiji u kojoj jesmo, nismo ništa. Da, pa to nije jedina... To je zanimljivo, mislim, geopolitika. A to nije jedina zbunjujuća izjava predsjednice. I stvarno me onda zbunim, više ne znam gdje živim. Kontam, ako pređem granicu, završit ću u Španjolskoj, a ne u Sloveniji. I onda krenem i stvarno ono Slovenija. I onda krenem prema jugu, ono Bosna. Tako da, stvarno, a krenem prema jugu, ono ne bude Češko. Zato onaj grafik iz Varšavske, kad ja tamo, a ono međutim. A ono međutim, da. Tako da, samo ljudi koji se rade u politici trebaju paziti šta govore, ljudi ih slušaju. I dodatna pažnja na tome da obratiš koncentraciju na svoje izgovorene riječi ne bi škodilo. Mi smo zabrinuti jer se dijelom bavimo ovaj satirom, a satira već ozbiljno kaska za stvarnošću i za produkcijom sa razina iz kojih to ne očekujemo. Recite mi, kad ovu godinu probamo anticipirati, čeka nas vrlo neugodan slijed. Dakle, mi ćemo imati
jednu po svojoj prilici relativno obeshrabrujuću arbitražu u vezi Piranskog zaljeva kojeg mi kao država ne priznajemo i oko toga postoji široko suglasje. Međutim, evidentno je da se Slovenci zapravo uzdaju u to da je to važeća arbitraža, da dijelom imaju podršku iz Europske unije. Onda ćemo imati vjerojatno zatraženog poništaja za arbitražu u Švicarskoj, onda ćemo krajem godine imati vjerojatno negativne rezultate arbitraže za plinski biznis. Onda će nam se negdje isto krajem godine dogoditi presuda iz Haga za bosansku šestorku koja može biti ovakva ili onakva, ali razumnije čini mi se očekivati negativan. Ishod neće ovo biti laka godina za ovu vladu, a ako sve odluke budu srljali ovako kao guske u maglu bez prethodnog promišljanja, onda nas doista očekuje jedna nevesela sudbina. Zato smo mi u nekim od tih tema pružili ruku iz opozicije. I nama treba državnik. Nama treba jasna politička vizija. Kud idemo, zašto idemo? Predsjednica se često opisuje samu sebe kao državnicu, to je koristio Zoran Milanović, oni su o sebe govorili. Pustite to, pustimo sad. Nama treba vlada koja se državnički ponaša, koja ne priča o tabletima, ne znam nija, jer to je potpuno irelevantno, nego o ovim temama koji ste vi definirali i koji rješavaju probleme koje mi imamo sa svojim susjedima i u regiji, na vanjskom političkom planu, ali i na unutar političkom planu koji de facto sve ove odluke arbitraže mogu bitno utjecati na unutarnju politiku. A jel ste vi vidjeli možda, možda sam propustio, nemam pojma, ali jel ste vidjeli negdje jasan stav, koherentan, unutar čitavog HDZ-a, a onda s koalicijskim partnerom MOST-a, osim kad su glasali o proračunu i o vladi. Nakon toga nije bila jedna tema gdje su oni stali svi zajedno, gdje je Božo Petrov sa Andrejom Plenkovićem. To je uvijek politika, svi... oni ukupe, a ovi ušparaju. Ne, nego se ovi prave nije, da su... Nije ni Pirka, ni Kanjac. Ovi se prave da su, to sam nekad rekao, jedni ukupe, drugi ušpade, ali ovi se prave da su u opoziciji, pa kao nemamo mi veze sa HDZ-om. HDZ mora stabilizirati novi predsjednik. Vlada opet izgleda kao konfederacija dvaju neovisnih blokova. A onda kad se vratimo na ove bitne teme, nama treba jasna snaga vlade i politike. I oko arhiva se nisu dogovorili. Pa nisu oko 1000 stvari dogovorili. Državnik bi trebao biti neko, ako misli da je odluka u korist države, perspektive, nacije i tako dalje, ide mimo ili nasuprot javnog mnjenja i ne boji se posljedica. Možemo sjeti zadnjeg primjera te vrste, dakle Tuđman, i u odlukama u kojima nije imao pravo, poput recimo promjene imena Dinamo, nije ga smetao huk sa tribina i to da 50.000 ljudi viče ovo ili ono. Međutim, naši političari uglavnom slijede ankete ispitivanja javnog mnijenja i oštro paze da se ne zamjere većinskom mišljenju. Tu državništva nema. Pa mi, ja se vi sjećam, zapravo slijedite, ja se, vi, nevo, se, vi ne vodite. Ja se sjećam još nekih odluka koje su bila državničke i to, vjerovali ili ne, od Sanadera. Kojeg baš ne preferiram zbog onog svega što je napravio u drugom mandatu, ali realno u prvom mandatu je onda ono ozbiljne državničke odluke. On je poslao generale na suđenje, oni su oslobođeni kasnije, ok, otvorio pregovore. Skinuo je ploče. Skinuo je ploče, otišao za pravoslavni Božić i rekao Hristos se rodi, to su vrijednosti koje mi štitimo, to je put države. On je tada bio državnik. To drugi mandat se malo zanio, pa je još ukrivo, ali realno, mi smo imali tada jasan smjer države. Šta su prioriteti? NATO, Europska unija, vrijednosti, otvaranje pregovora, završavanje te cijele sage oko Haga ili bilo šta drugo koje je na kraju eto, pozitivno završila. I to je dobar primjer. Tada je to bilo u javnosti neprihvatljivo. Gotovina sa cijelom svitom naših generala ide, to su svi osuđivali, mi smo na račun toga otvarali pregovore, ušli smo u uniju, na kraju su ljudi oslobođeni. Srednjoročno državnici odlučuju srednjoročno dugoročni interes građana Hrvatske i ove naše lijepe zemlje, a ne parcijalni sitni interes za lokalne izbore koji ću sad dobiti 10 ili 12 ili 17% u nekom gradu ili županiji. Ja moram, prvo pitanje je provokativno, ne morate im odgovoriti, ali doista ne vidite u Grmu i potencijal državništva? Pa nisam još prepoznao. A u Bernardiću? Dakle, u momentu kad je javnost otkrila sa strahom i nevjericom da premijer ima anemiju minor, ukazalo se svjetlo na kraju tunela jer se, barem iz moje nezdravstvene perspektive, ovako nadriliječnički čini da je šef oporbe još anemičniji od premijera. Nadriliječničke perspektive. Da sam, ja sam jedan običan ribar. Inženjer elektrotehnike, električar, kako ja želim znati, onda me upozoravaju da sam diplomirao. Banderaš. Ali ja sam banderaš električar i iz moje neliječničke perspektive, moj stav o kolegi Bernardiću je da je vrlo vrijedan. Ne, da je vrlo vrijedan. Državnik se ne rađa i nema škole za državnika. Državnik postaješ. 15 godina je postao, još 15 godina i imamo državnika. Pitanje je u kojoj prilici kako reagiraš. I osobno mislim da one vrijednosti koje ja vidim u njegovu, a to je da je vrijedan, pošten,
za početak stvarno ok. A vrijeme za će, početak, vrijeme, znači, vrijeme će, da, njegovog mandata kao predsjednika, kao predsjednika SDP-a. A vrijeme će pokazati njegove odluke da li, da li je dostojan biti državnik i voditi ovu zemlju. U krajnjoj liniji tu ocjenu će najbolje dati građani. Ali ne trebamo odmah izrezati šansu i reći nisi vrijedan toga. Zašto ne? Školovao se iz teški neki svoj životni faze imao, izdržao je sve to, ja bih mu dao šansu, zašto ne? Dakle, vi niste još postigli dogovor sa SDP-om, pitanje hoćete li oko grada Zagreba, što je ono manje više majka svih bitaka, ali vidim prema analizama koje mi se čine uvjerljive da će glasači SDP-a i ovako i onako zapravo podržati vašu kandidatkinju. Pa dobro, mi imamo jasne poruke za lokalne izbore, a to je da ovo nije, da to ne smije biti nikako pitanje političkih dogovora ili nekih dilova ili bilo čega, nego za lokalne izbore je najbitnije imati jakog čovjeka i jake programe. I Ana Mrak-Taritaš prezentira programe koje za grad Zagreb i to očito je naš izbor bio takav vid prezentacije i kandidata i programa, pada na plodno tlo za sada i otvorena su vrata podršci svima, uključujući SDP, ali oni trebaju svoje odluke jasno doneti. Ta odluka sadrži ipak element rizika. Ja imam dojam, osluškujući javno mnijenje, dijelom gledajući rezultate anketa, da je sad po prvi put zapravo čovjek od željeza na neki način ugrožen. On se i sam osjećao, nedavno je prvi put rekao ako izgubim, do sad nije tako govorio. Tu bi mogle presuditi nekoliko tisuća glasova zapravo. Pa ne, ali koji je to rizik? Ali koji je rizik podrške Ani Mrak-Taritaš? Ani Mrak-Taritaš je jasna. Promet moramo riješiti. Moramo napraviti dva nova mosta u 8 godina, jel tako? Definirale. Otpad moramo riješiti. Moramo napraviti transparentnim gradom. Moramo napraviti da je Zagreb evidentna europska metropola. Kakav je rizik podržati to? Tu nema rizika. Imate jedan, znači, drugi rizik je ostaje sve isto. Pa vidi, idemo to promijeniti. Idemo riješiti mostove, idemo riješiti promet, idemo riješiti otpad, idemo riješiti transparentnost, idemo riješiti škole, vrtiće. Pa dajte napravimo da stvarno ta naša djeca imaju dostojno školovanje i šansu. Iako se dobar dio kurikularne reforme može obaviti i sa lokalne razine, pa nema rizika podržati tako nešto. Imate 1,4% podrške, a imate kandidate za gradonačelnike, uključujući metropolu. SDP koji je puno veća stranka nema. Demantirajte me. Da, mi imamo 1,7% i to sam već nekada rekao, nemojte se poigravati sa takvim postupcima. Dakle, što se tiče prvo, ankete. Najvjerodostojnija anketa, izbori, preferencijalni glasovi. HNS ima jednu svoju, jedan križ koji nosi, koji ja volim, a to je da su dominantno naši lideri, uvijek, ni na lokalnim, ni na regionalnim i na nacionalnoj razini vrijedili više od stranke. Od Savke do danas. Vi imate veći križ nego Marijana Petir. Ne, ali to je pozitivan križ. Znači, to je druga je stvar da li ti lideri u nekim trenutku mogu povući red iz stranke. I to je moj posao i kao predsjednika stranke. Jasno artikulirati liberalnu demokraciju, građanski centar. Reći to je neka politika, jasnoća stava, rezultata, posla, projekata i tako dalje. Kako bi povukli sa vidljivim liderima i rejting stranke. Ali nije prioritet rejting stranke. Ne, prioritet je rezultat. To znači 9 mandata u Saboru izborenih sa preferencijalnim glasovima, to znači gradonačelnici u Osijeku i Zagrebu, to znači šansa za gradonačelnika u Rijeci, to znači župani međimurski, varaždinski, bjelovarski i tako dalje, i tako dalje. Imamo još 5 minuta pa idemo to iskoristiti vrijeme optimalno, naramak brzopoteznih. Zagreb, Mrak-Taritaš, Bandić. Mrak-Taritaš će pobijediti, ali jednostavno prvi krug, Zagreb... Prvi krug. U drugom krugu će pobijediti. Bandićeva kupovina statusa za djeci iz gradskog proračuna. To je super za Borovo i loše za njega, jer ne možeš narodu prodati 5 puta istu foru. Split? A Split, tamo treba snimati jedan reality show. Možda se Kerum vratiti? Ili Andro Krstulović Opara, pa ne znam, to će to Splićani reći, ali stvarno bi bilo malo neobično da se može vratiti Kerum ili da se Pauletić može biti ozbiljan kandidat. Kerum ima vrlo konkretan plan, dakle... Tu ne sumnjam, samo što nije dobar. Ali oni u prošlom mandatu napravili, uredio tu zapadnu obalu, malo je privatizirao sve, ali... Bio je vrlo konkretan i loš. Da. Mislite li da ova vlada može izdržati mandat do kraja? Ko će biti kandidat HDZ-a za zagrebačkog gradonačelnika? Kao i obično Bandić ili... Pa oni čekaju zadnji dan i onda će izbaciti nekoga kog će spaliti u prvom krugu i onda podržati Bandića. Ova igra sa Bruno Messi je zamišljena s kojim ciljem?
A uzrmati Andreja Plenkovića. Uzrmati Andreja Plenkovića? Da, jer on ne kontrolira čitav svoj saborski klub, a ne samo stranku. I realno premijer se mora pozabaviti svojim političkim autoritetom i da tu desno krilo Hrvatske demokratske zajednice više utjera u red, jer ovo je besmisleno da im iskaču. Ima li on trenutno dovoljno snage da ta desna smetala zapravo naprosto zgura pod tepih? On može imati dovoljno snage ako to želi. A ne želi. Ali mora biti državnik. Mora se odlučiti za to i reći ja sam šef, ja vodim, ovo je smjer. Vi koji mislite da treba ići negdje dalje, idete negdje dalje. Jutro se je polu objavio da se u politiku vraća Tomislav Karamarko. On osniva jedan intelektualni think tank, jednu skupinu za promišljanje hrvatske budućnosti. Primilo ga je 4-5 senatora, kongresnika, slikao se, imao je zapaženiju posjetu nego Kolinda Grabar-Kitarović. Da li je to svjetlo na kraju tunela? Ko? Tomislav Karamarko? Tako da. Vidio sam ispod komentara na Facebooku Tomislava, vrati se, napravi napokon Monako od ove zemlje. Bravo. Lakše se diše. Pa ne, sve što mogu reći je da ono... Čekaj, znate šta... Ja sam vas zapalio. Mogu reći sam... Ne, ispod su kilometarski. Ne kužim, znaš. Živa je... Evo, recimo, moj odgovor na ovaj vaš konstataciju o perspektivi političkog života i liderstva Tomislava Karamarka u Hrvatskoj je ne kužim. Da ponovim još jednom, do kraja godine od INA neće biti ništa? Neće, sigurno, ma neće biti još dugo. A bit će nekad? Pa, da, poslije nekih izbora. Zbog čega ova vlada nema nikakav konkretan projekat? Dakle, tu postoji lječilišni turizam koji se može silovito razvijati, postoji elektrane, postoje planine na kojima se može razvijati tijekom ljetne sezone. Austrijske planine imaju veće poslovanje ljeti nego i francuske, nego u toku zimske sezone. Otkud taj manje konkretnosti? Pa zato što su populisti i zato što im je prvi prioritet bio pobijediti na izborima, ko što im je sada prvi prioritet pobijediti na lokalnim izborima, onda kad preuzmu odgovornost, onda sjednu i čuda se šta im se događa, mjesto da počnu raditi. I to je jedini razlog. Znači, oni se nisu pripremili za vlast, nego samo pobjedu na izborima. To nije dovoljno. Dobro, možda vlast nisu mogli ni očekivati jer su doista tad bili outsideri. Pa ne mogu dva put. Pa dva put, mislim, jedan put se može dogoditi, ali drugi put moraš biti ozbiljan i odgovoran. Izbori su izbori, ali dva put je dva put. I zadnje pitanje, dakle, evo, prokomentirajte nam ovaj slučaj Saucha, Cvitan, preskonferencija, privatne istrage, dvije privatne istrage. Vrlo kratko, to je meni tako sve mučno i ružno i bacaj tu sliku. Protiv ičega, ako se borim, onda je protiv onog stava svi su isti. Nismo svi isti, nije svaki znanstvenik isti. SDP reagirao vrlo brzo i u roku. Gledajte, nije ni svaki znanstvenik isti, nije ni svaki političar isti, nismo svi isti, a ovo nam baca ljagu da smo svi isti. I zato treba ne koncentrirati se na da li je DORH trebao biti tamo ili ne, i skretati pažnju, nego napraviti rezultat istrage u nekoliko dana i završiti priču. I početi sa drugim temama koji se tiču života naših građana, a ovo što prije zaključiti. Znači, ne treba se više baviti da li je tamo Cvitan treba biti ili ne, nemam pojma i baš me briga, ali pohapsite oni koji su krali državni novac u sobi do premijera. Vidite, to stvarno loše. Evo, poruka javnosti, stavite, inicirajte sve operacije državnog proračuna središnje države, lokalnih država, općine, tako dalje, na internetu, u realnom vremenu, pa će svako kontrolirati svakoga i mogućnosti manipulacija će biti puno manje. To tehnički nije... Mi imamo lokalne uprave, posebno tamo gdje su liberali na vlasti, koji imaju nagrade za transparentnost, upravo na taj način. Što nikad neće dobiti grad Zagreb, a i mnoga ministarstva. Učinimo to. Hvala vam na sadržajnom razgovoru, vidimo se u prvoj sljedećoj prigodi. Hvala. Poštovani gledatelji, pozdravljam vas do prve iduće emisije.